Dobrodošli u serijal u kojem putujem u svijet vina. Ja sam Vuk Vuletić, somelijer bogatog iskustva. I tu sam da vam približim sve ukuse i namene vina iz Lidlove vinoteke. Ovaj put pričamo o vinima iz Španije. Španija je zemlja vina. Španija ima najviše zasada vinove loze u celom svetu. Preko 1.000.000 hektara pod vinogradima. I spada u top 3 proizvođača vina na svetu. Španija proizvodi veliki diverzitet vina, od penušavih, belih, roze vina, crvenih, pa i fortifikovanih, odnosno pojačanih vina širom svoje zemlje. Ima preko 200 autohtonih sorti koje se koriste u zasadima, a takođe koriste internacionalne sorte. Krenut ćemo i pričat ćemo danas u nekoliko najvažnijih regiona Španije i nekoliko najvažnijih stilova vina koje su zastupljeni na ovom Iberijskom poluostrvu. Kada je reč o penušavim vinima, u pitanju je kava. Kava je najkvalitetniji penušavac u Španiji i pravi se na isti način na koji se pravi šampanjac. Najčešće se pravi u oblasti Katalonije, a sorte koje se koriste su autohtone španske bele sorte, u pitanju su Makabeo, Pareljada i Ćarel. Takođe postoji i roze kava, koja odležava minimum 15 meseci na kvascima, dakle kao što smo već rekli, isto kao i u šampanju. Najbolja bela vina Španije se prave u zapadnoj i severozapadnoj Španiji. Dakle, u Galiciji gde dominiraju Alvarinho i Godello, kao i u malo zapadnije, blizu Ribera del Duero, u jednom specijalnom regionu koji se zove Rueda. Tu je najvažnija sorta Verdejo. Verdejo u mnogome podsjeća na Sauvignon Blanc i pravi izuzetna mlada, sveža vina sa sjajnim kiselinama i odličnom aromatikom koja se često čak u maloj količini kopažiraju sa Sauvignonom. Verdejo predstavlja budućnost španskih belih vina i jednu od sorti na koje treba obratiti pažnju. Ipak, Španija i španska vina ne bi postojala kada ne bi bilo Tempranilja. Tempranillo je najvažnija autohtona sorta Španije. U pitanju je crna sorta koja je dobila svoj naziv po tome što rano sazreva. Temprano, naime, na španskom znači rano. Najznačajniji regioni za Tempranillo su Rioja, tradicionalni vinski region Španije, i Ribera del Duero. Tradicionalno, Tempranillo odležava u burićima od američkog hrasta i to je praksa koja je bila na snazi do početka 21. veka, kada su Španci počeli da koriste i francuski hrast i sada imamo kombinaciju jednog i drugog. Uglavnom, vina odležavaju i do nekoliko godina u hrastovim burićima, kako bi dobila na kompleksnosti i zaokružila se i bila spremna za tržište. Upravo zato termini kao što su Crianza, Reserva i Gran Reserva imaju velike važnosti kada je u pitanju španski zakonik o vinu. Kada na boci vina vidite da piše Gran Reserva, to znači da je vino odležavalo minimum 5 godina pre izlaska na tržište, od čega su 2 godine obavezne u hrastovim burićima. Kada je u pitanju termin rezerva, 3 godine mora da prođe da bi vino izašlo na tržište, od čega minimum godinu dana u hrastovim burićima, dok kod Criance je taj period skraćen na 2 godine, od čega je takođe godinu dana u hrastovim burićima. Pored Rioje, najvažniji region za Tempranillo je i Visoravan, koja se nalazi na oko 700 metara nadmorske visine severno od Madrida, a zove se Ribera del Duero, zbog reke Duero koja prolazi kroz nju. Ovde se pravi modern stil Tempranilja. Kraće odležavanje, dosta više francuskog hrasta i vina koja ranije idu na tržište. Ova vina često imaju više alkohola, više voćnih aroma, a manje uticaja drveta kao što je to slučaj u Rioji, tako da Španci vole da kažu da za one koji vole modern stil vina, Ribera pravi izbor, dok za prave one tradicionaliste treba da potraže vina iz Rioje. Još jedno popularno špansko vino pravi se na njegovom samom jugu, u regionu Jerez. U pitanju je sherry, koji se pravi od bele sorte grožđa Palomino i predstavlja fortifikovano vino koje je specifično za ovaj region i prodavalo se u poslednjih nekoliko vekova širom sveta, a pre svega na tržištu Velike Britanije. Od njega se pravi nekoliko različitih stilova vina, od kojih su najvažniji Oloroso i Fino. Nadam se da vam je ova epizoda pomogla da napravite pravi izbor vina iz ove regije. Ne zaboravite da se subscribe-ujete na ovaj kanal ako već niste i da lajkujete i šerujete video.